Evo, nakon svega, gospodine Bagariću, i sami gledatelj je primijetio da ste vi najteži večeras, iako bi vjerojatno imali najviše iza reći. Evo, sad pred kraj emisije, osvrt na ono što bi trebalo učiniti. Ono što bi trebalo učiniti u svakom slučaju, što mi svakodnevno i radimo, to je povećati sigurnost letenja. To je nama osnovna zadaća. Je vam to u ovom trenutku i osnovni problem uz ovo što smo istakli, dakle rezervni dijelovi? Pa naglasio sam, to nam je osnovna zadaća i mi to činimo svakodnevno. Iz dana u dan povećamo sukladno našim spoznajama i saznanjima u izvršavanju naših redovnih zadaća i onim praktičnim iskustvama i naučenim lekcijama provodimo sve mjere koje izravno utiču na povećanje sigurnosti letenja. A te su koje smo, evo sad smo i sami ste istakli neke koje smo večeras... Evo, jedna od mjera će biti zasigurno nakon izvješća ovog povjerenstva koje će utvrditi činjenice koje su dovele do nesreće i na osnovu toga ćemo mi poduzeti mjere i izvršit ćemo, ako bude bilo nužno, edukaciju, ako bude u tehničkom smislu, onda ćemo izvršiti provjeru na svim helikopterima i poduzeti odgovarajuće mjere koje će spriječiti jednu ovakvu sličnu situaciju u budućnosti. No može li se nešto učiniti sada? U ovom trenutku, kada helikopteri budu dignuti, kada budu dobili dozvolu za poljetanje. Vezano za pitanja sigurnosti koje ste sami naglašavali. Uvijek se i u svakom trenutku se uvijek nešto može učiniti. Hoće li onda svi piloti, kopiloti i aviomehaničari dobiti potrebne kacige? Pa nastojat ćemo i to pitanje riješiti. Te kacige su u Hrvatskom ratnom zrakoplovstvu, gospođo. Uh-huh. Te kacige su u Hrvatskom ratnom zrakoplovstvu. I svaki pilot ih ima, ali... I svaki pilot na zadaći ih može. Radi se o tome što je propis, ovo što je rekao... Propisa nema. Propis stvaraju ljudi. Nema. Propisa nema. Ljudi. Ima li gospodine Bagariću propise ili nema? Struka će predložiti. Nema. Rekao je da nema. Bio je vrlo jasan. Prema tome, recimo, lista putnika, kako je general Krstičević došao listu struka putnika. Predloži ministru da se donese, putnika, to je sve da se donese taj propis, pa propis ćemo donijeti. Pa normalno da poštimo. Znači, dobro, trebala se dogoditi, nažalost, jedna ovakva nesreća da onda vidimo oko svih ovih propisa koje nam nedostaje.